Kandidat za predsjednika SAD-a Donald Trump ponovo je obećao da će prekinuti finansijsku pomoć Ukrajini. On je to najavio u Detroitu na mitingu svojih pristalica. Zelenski je možda najveći trgovac od svih političara koji je ikada živeo. Svaki put kada dođe u našu zemlju, napusti je sa 60 milijardi dolara. Sviđa mi se, rekao je bivši predsjednik. Prema njegovim rečima, onda se vraća u domovinu i izjavljuje da mu treba još 60 milijardi dolara. I tako dalje i dalje. Ovim ću se pre svega baviti kada uđem u Belu kuću kao izabrani predsjednik, dodao je Trump. Podsjetimo, Trump je kritikovao paket pomoći SAD-a Ukrajini od 60 milijardi dolara. Prethodno je ponovo obećao da će okončati rat u Ukrajini što je pre moguće nakon reizbora.